izabrani, postavljeni, je da taj zloduh
pokušavamo utišati. On postoji. On postoji u Nizozemskoj, on postoji i u Belgiji, i u Flandriji, i u Austriji, ima ga Boga mi i u Zagrebu, i u Dalmaciji, i u Hercegovini koja mi je draga i koja mi je srcu prirasla, ali ga ima. I ne ulazimo u to tko je za to kriv, ali to je tako. Shvatimo li to? Uhvatimo li se s time u jedan nježni koštac? Prije ćemo probleme rješavati. Ja vam sad mogu protokolarno čestitati bajram, ja ga čestitam od srca. I moja vrata su vam uvijek otvorena. Doslovno. Ne figurativno. Sjećam se da sam prvi puta u džamiju otišao, otišli smo zajedno, budući predsjednik Hrvatske, Ivo Josipović, i ja, kratkotrajni predsjednik političke stranke, jedno mjesec dana nakon što sam izabran, a datum pamtim, zato što je bio 4. srpnja. A 4. srpnja je dan američke neovisnosti i tradicionalni prijem koji je američka ambasada organizirala, na koji sam ja stalno išao. E, te godine smo otišli u džamiju, nas dvojica, to je obrok, još uvijek pamtimo, bio je obilan i prekrasan, to je bio vaš prethodnik, muftija Omerbašić. I volio bi stvari da češće dolazim u vaš centar, koji je lijep, koji mi uvijek oplemenjivao prostor u kojem sam odrastao, tamo kraj nasipa, u toj blizini, nekoliko stotina metara. Ako sam vam pokvario raspoloženje, oprostite, it's in my nature. Ali imao sam potrebu reći neke stvari koje trebamo znati. Dakle, nismo loši, ali nismo savršeni. Postoji društvo u Europi koje se sa izazovom različitosti, a različitost je izazov, nose u većem volumenu i pod većim pritiskom nego mi i samim time su bolji od nas. Mi još moramo neke stvari sazrijeti. S tim na umu želim vam topao, ugodan bajram. Želim da što češće razgovaramo, da razmjenjujemo mišljenja, jer ljudski rod i sve složene vrste u povijesti evolucije imaju jednu tendenciju prema utilitarnom altruizmu. Dakle, uzajamnost, pomoć, ali i očekivanje uzajamnosti. Samo tako nacije, narodi i vjere mogu funkcionirati. Sve drugo je idealiziranje. Ja sam spreman sve ono što mogu i što mi je preostalo za to založiti, jer kažem, odrastao sam zaista u jednom ambijentu koji je bio potpuno lišan predrasuda i u Bosni i Hercegovini do 2002. godine, osim u Livnu, ali to je preko brda. Pa dakle su moji predsi došli prije 350 godina, u Bosni i Hercegovini nisam bio nikada do 2002. Dakle, ja sam na neki način otvorena knjiga. Prema tome, predavno mi još puno učenja. Nisam tako stručnjak za Kur'an kao akademik Reiner, ali ove moje riječi su bile izrečene u jako dobroj namjeri i kao potice na jedan dijalog u klimi koja je trenutno zdrava, ona nije loša, ali možemo puno bolje. Još jednom sretan praznik i živjeli.